U davna vremena, kada se povijest nije zapisivala tintom već ognjem, mačem i valovima, iz magle Jadranskog mora, uzdigao se čovjek čije će ime izazvati podjele stoljećima kasnije, ime koje su stranci proklinjali, a njegovi možda šaptom izgovarali. Domagoj. Godina je oko 864. Europa je na rubu raspada. Bizantsko carstvo pokušava zadržati utjecaj na Balkanu, Franačka se urušava iznutra, a obalom Jadrana šire se arapske flote, pljačkaju gradove, otimaju brodove, pale sela. U toj zbrci, u tom vrtlogu moći pojavljuje se vođa koji ne dolazi iz moćne dinastije, niti iz zlatom ukrašenih palača, već s mora, iz naroda. Njegovo ime Domagoj. Franački kroničar piše da je bio najgori knez Slavena, ali tko to piše? Čovjek sa sjevera. Dvorski pisar koji nikad nije hodao stijenama Nina, koji nije gledao jugo kako razbija brodove o hrvatske hridi. Piše to jer Domagoj nije igrao po pravilima velikih, nije kleknuo, nije šutio, bio je slobodan. Nakon smrti kneza Trpimira, hrvatski teritoriji ostaju bez čvrstog vođe. Nestabilnost prijeti da ih proguta. Domagoj tada preuzima vlast, po nekima silom, po drugima uz podršku naroda i crkve. Ali, umjesto da traži mir u pokornosti, on bira snagu, mornaričku snagu. Podiže prvu pravu hrvatsku flotu. Njegove lađe patroliraju Jadranom, napadaju arapske gusare, mletačke trgovačke brodove, brane hrvatsku obalu od svakog stranca koji pokušava zagospodariti morem. U Europi ga nazivaju gusarom. U Hrvatskoj knezom. Možda čak i prvim pomorskim vladarom u našoj povijesti. Njegova politika nije bila nježna. Ne mari za simpatije velikih. I zato ga Franačka mrzi, jer ne mogu njime upravljati. Zato ga Mlečani optužuju, jer im smeta u trgovačkom pohodu. A Bizant, oni šute, jer znaju da se na Domagojevu obalu ne iskrcava nekažnjeno. Ali nije sve bilo rat. Domagoj održava veze s Rimom. Prijatelj je pape, kršćanin. I dok carstva s istoka i zapada vuku Hrvatsku na svoju stranu, Domagoj bira ono što smatra ispravnim, slobodu. I to ga košta. Godine 876. nestaje iz povijesti, umire. I za sobom ostavlja narod koji je prvi put na valovima osjetio što znači vladati, a ne biti podanik. Ostaje mu sin, ostaje kneževina, ostaje more koje se više nikada neće zaboraviti braniti. I ostaje pitanje. Je li bio divlji knez, okrutni ratnik ili jednostavno čovjek ispred svog vremena? Danas, kada kročimo obalom koju su čuvali njegovi brodovi, možda ne znamo gdje mu je grob, možda ne znamo kako je izgledao, ali znamo jedno. Kada su valovi prijetili da nas potope, on je digao jedra i dok su drugi pisali povijest perom, on ju je uklesao u kamen i more. A kad ti sljedeći put kažu da je bio najgori knez Slavena, sjeti se da možda nije bio najgori, nego samo preopasan za one koji su željeli da šutimo.